Paradajz spada u jako osjetljive vrste povrća i sklon je mjevičnim oboljenjima. Naime, vrlo često se na listovima pojave neke promjene, što ne mora uvijek značiti znak neke jako velike bolesti. Međutim, uvijek je, kako narod kaže, bolje spriječiti nego liječiti. Naravno, protiv svih bolesti mi paradajz štitimo u organskoj proizvodnji određenim rastvorima, ali u globalu biljku treba zaštititi i učiniti je znatno otpornijom na pojavu oboljenja, pogotovo gljivičnih. Poznato je da je bijeli luk ili češnjak prirodni antibiotik i zaštitnik gotovo svih vrsta povrća u bašti od štetnih insekata, ali i određenih vrsta oboljenja. Naravno, ne možemo baš uvijek saditi paradajz pored grednice bijelog lutka, niti zajedno sa paradajzom saditi po jednu biljku bijelog luka. Zato ću ja sada napraviti rastvor od mljevenog bijelog luka, pošto je to najbrži način. Za ovaj rastvor prvo u jednu posudu sipamo litru mlake i vode. Potom u rastvor dodajemo 200 ml mlijeka. Evo, to je 200 ml, znači 2 decilitra mlijeka sipamo u ovu litru vode. Sada u ovo dodajem i jednu kašikicu mljevenog bijelog luka, znači luka u prahu. Sa ovim rastvorom zalivamo paradajz jednom sedmično. Možemo ga koristiti i ovako nerazrijeđen ili ga razrijediti sa još jednom litrom vode. Znači ukupno 2 litre rastvora imamo i jednom sedmično zalijemo paradajz. Nije potrebno više od 50 ml po jednoj biljci paradajza. Na ovaj način, pošto smo u rastvor dodali i mlijeko, na neki način i prihranjujemo paradajz, a bijeli luk je tu u funkciji da zaštiti paradajz od neželjenih insekata, nematoda ili gljivičnih oboljenja. Pošto praktično sve polazi od korijena, ja i ovaj rastvor koristim za zalivanje zemljišta oko paradajza.